Zašto nema svjetla u tunelima? Zašto nema svjetla u tunelima? Zašto nema svjetla u tunelima? Kažu da je preskupo instalirati svjetla. Kažu da je preskupo instalirati svjetla. Kažu da je preskupo instalirati svjetla. Mislim da je to opasno tijekom dana. Mislim da je to opasno tijekom dana. Mislim da je to opasno tijekom dana. Pogotovo kad sunce sja. Pogotovo kad sunce sja. Pogotovo kad sunce sja. Potrebno je nekoliko sekundi da se vaše oči prilagode tami u tunelu. Potrebno je nekoliko sekundi da se vaše oči prilagode tami u tunelu. Znam, unutar bi moglo biti parkirano vozilo koje možda nećete vidjeti na vrijeme da se zaustavite. Slažem se, svaki bi tunel trebao imati svjetla unutra. Slažem se, svaki bi tunel trebao imati svjetla unutra. Zašto nema svjetla u tunelima? Zašto nema svjetla u tunelima? Zašto nema svjetla u tunelima? Kažu da je preskupo instalirati svjetla. Kažu da je preskupo instalirati svjetla. Kažu da je preskupo instalirati svjetla. Mislim da je to opasno tijekom dana. Mislim da je to opasno tijekom dana. Mislim da je to opasno tijekom dana. Pogotovo kad sunce sja. Pogotovo kad sunce sja. Pogotovo kad sunce sja. Potrebno je nekoliko sekundi da se vaše oči prilagode tami u tunelu. Potrebno je nekoliko sekundi da se vaše oči prilagode tami u tunelu. Znam, unutar bi moglo biti parkirano vozilo koje možda nećete vidjeti na vrijeme da se zaustavite. Slažem se, svaki bi tunel trebao imati svjetla unutra. Slažem se, svaki bi tunel trebao imati svjetla unutra.